Fuad Medić iz Prijedora korisnik je doma za starija lica u Prijedoru već skoro godinu dana. Starosna dob zbog koje više ne može da se brine samo sebi glavni je razlog njegovog boravka u ovoj ustanovi. Onom koju ovdje dobija zadovoljan je. Što se tiče hrane, hrana u redu. Što se tiče zdravstvene zaštite, isto je dobro. Pogotovo sad ja sam imao problem sa kukom, međutim oni su mene već oporavili da ja mogu bez staka. Evo vidite, ja sam već, jedna staka je tamo. I što se tiče zdravstvene zaštite, super mi je. Godinu dana u domu je i 84-godišnja Kata Vranješ, koja kaže da nije usamljena. Mnogo je ljudi i u svakom momentu ima s kim da razmijeni lijepu riječ. Zadovoljna je i uslovima. Za mene su uslovi dobri, zato što sam ja bila inače domsko dijete i znam sve to, mnogi ne razumiju, ali za mene je dobro, jako. I osoblje je dobro, i hrana je dobra, čistoća za mene je dobra također. Sve imamo, preslači se posteljina svake nedelje, kupanje svake nedelje. Kuće ljepše. U ovoj ustanovi smješteno je 215 korisnika na dvije lokacije, 165 u centru grada i na gerijatriji 60, od čega je oko 80 lica nepokretno kojima je njega zdravstvenih radnika potrebna 24 časa dnevno, od fizioterapeuta do ostalih usluga koje nude. Imamo uvijek nešto novo pravim, imamo sad znači, te fizioterapijske usluge, imamo doktora, imamo znači, zdravstvene usluge, stalno smo prisutni. Iako korisnici ove ustanove dobijaju sve lijekove koji su im potrebni, ni Prijedorski dom za stara lica ne posluje bez financijskih poteškoća. Dugovanja imamo, dugovanja, ali to je nešto na nekoj znatnoj mjeri. Evo, baš ova godina nam je poslovna bila prilično uspješna, tako da smo to sveli na neku razumnu mjeru u odnosu na neke prethodne godine. Mi pružamo našim pacijentima sve ono, znači i lijekove koji su na pozitivnoj listi, a normalno lijekove koji nisu. Tu ugrađujemo ugovor koji klopimo s korisnicima, onda rodbine ili koji sam korisnici kupuju lijekove koji nisu na pozitivnoj listi. A imamo veliku potrebu i to nam je u poslovanju nas opterećuje baš potreba ta za lijekovima i za pelenama, jer dolaze nam korisnici u takvom stanju kakvom dolaze, pa je onda i to i potrebno. Javna ustanova Dom za starija lica Prijedor juče je obilježila 17 godina postojanja.